Dvoje su malo poginu, jedna žena, jedan čovjek. Evo ovdje, kako ne strelat postavi, to treba dana postavi. Ovdje na ženu zakačilo, ovdje za malo, pa auto na pješačka. I što da ne postavi, smanji se guru, smanji sve. Neće vozi, mani to ludo ovdje, ne gleda kako voze i šta voze. To treba dana postavi. Ovdje u mjesec dana, dvoje su malo poginuo ovdje. Na pešački prevoz. Gledajući jedno s jedne strane, ovo se sad ne praktikuje, ove semafore, gledam, ja prvo podlazim od sebe, znači ja, ako mi je zeleni pješak, ja ga poštujem, a ako mi je crveni, isto kada mi je crveno, u saobraćaj. Eto tako. Gledajući generalno da je saobraćaj, znači gus, ovdje na pravom mjestu je stavljen semafor. Sada da se poštuje ta pravila, možda ne bi bilo ti audesa, ali tako gledajući po mene, znači to.